Gospodine Lovrić, nekako skupštinari Saveza sportova grada Zagreba najviše vole kad im dođe onaj koji je odmah uz bok gradonačelnika i pogotovo kad im prenese lijepe vijesti. Možemo li onako kratko jasno gledateljima prenijeti i onim sportašima koji nas gledaju kroz Sport nedjeljom, mogu li biti zadovoljni i mirni u 2017. godini? Pa ako govorimo kad su u pitanju sportaši i njihovi predstavnici ovdje u Skupštini Saveza, ne mogu biti mirni, oni moraju se pripremati i nastojati barem ponoviti ovaj uspjeh koji su zagrebački sportaši ostvarili u 2016. Prema tomu velike su zadaće pred njima i ne sumnjamo. Ako vi mislite na onaj dio koji treba ispuniti gradska uprava kada je u pitanju financiranje zagrebačkog športa, onda mogu biti mirni. Mogu biti mirni i spokojni. 2016. nekako u uredu gradonačelnika, vi ste zadovoljni, je li tako? Sad govorimo zaista o medaljama, a bilo ih je puno. Pa kad govorimo o medaljama, o uspjesima, možemo zaista biti prezadovoljni. I ono što smo rekli i ovdje, bez zagrebačkog športa ne bi bilo ni hrvatskoga. Što govori o tomu da unatoč talentu koji je disperziran svugdje po Hrvatskoj, zagrebački sportaši na sreću i na žalost imaju bolje uvjete nego u većini drugih dijelova Hrvatske, što nas veseli kad je u pitanju Zagreba, ali nismo radosni i veseli kad je u pitanju sada Hrvatske. Ja se nadam da će ovaj najavljeni vladin ured za šport nekako se potruditi da se ti uvjeti ravnomjerno disperziraju po cijeloj Hrvatskoj i da će se centralna država, da će hrvatska vlada, evo koja kao što vidimo danas formirana, da će zaista puno bitnije podupirati značajnije hrvatski sport. A mislim da ovaj zagrebački model je idealan i mi evo vladi predlažemo da to primjeni na cijelu Hrvatsku. U Zagrebu je to nešto oko 5% ili više od 5%, ali kad su završile olimpijske igre u Riju, dvije zagrebačke perjanice, sportovi, boks i atletika, su bili malo tužni i najavili su traženje od grada pomoći, a riječ je o boksačkom centru, s druge strane o nekakvoj dvorani, odnosno prostoru. Vi ste to nešto najavili? Pa mi moramo reći da dvojica zagrebačkih olimpijaca i Hrgović i Sep koji su osvojili medalje treniraju u gradskom prostoru koji je grad stavio na raspolaganje njihovom boksačkom klubu prije nekih 10 godina. Oni su sasvim sigurno, znači oni imaju uvjete, međutim sazrelo je vrijeme da i oni, ovi etablirani boksači, a i oni koji pomalo dolaze dobiju još bolje uvjete i mi pripremamo jedan prostor na zagrebačkom velesajmu. Kroz nekoliko mjeseci imat ćemo novi boksački centar, znači nekako dižemo tu jednu stepenicu kvalitete više. Evo, tako da ono što nam se također paralelno nameće da naši atletičari nemaju zatvoreni prostor. Mi znamo da su u tijeku izgradnja na Sveticama gdje ćemo imati jedan atletski zatvoreni prostor u sklopu nogometnog kampa. Međutim, mi isto tako pripremamo, u tijeku smo projektiranja ideje da atletski centar još jedan napravimo u Zagrebačkom velesajmu u paviljonu 1 gdje ćemo dobiti atletsku stazu, skakališta i sve ono što je potrebno. A paralelno tome za bacače, za Sandru i one koji moraju bacati na otvorenom, uredit ćemo jedan model jednog zatvorenog prostora iz kojeg će se bacati na mladosti. Po uzoru kako to rade u drugim atletskim stadionima u Europi. To su one vijesti koje naši sportaši žele čuti. Za kraj, spomenuli ste ovu državnu razinu, ured koji bi se za sport trebao osnovati, odnosno početi uredovati. Pa što bi vi ovako na neki način sugerirali, osim ove taksativne, nek se ugledaju na grad Zagreb? Imate li vi sugestiju kako bi to trebalo funkcionirati? Na koji način? Pa ja bi... Usuđujem se, ja mislim da mi koji vodimo zagrebački sport imamo pravo i legitimitet sugerirati. Čini mi se kad je u pitanju državna razina, dosadašnja ministarstva previše se bavilo normom, a zaboravljao se u potpunosti sadržaja. Sadržaj mislim da treba realizirati u nekoliko pravaca. Jedan je povećati izdvajanje iz budžeta za šport, za potporu sportu i sportašima, naročito onima koji su međunarodnim i olimpijskim ciklusima. I ovdje smo i danas posebno govorili o individualnim sportovima. Zatim da treba one športove koji su uključeni u kladionice na koga se klade, kao što su to riješile brojne europske države, izdvojiti sredstva iz prihoda kladionica i usmjeriti prema tim športovima. I ono što je važno treće, porezno motivirati potencijalne sponzore u športu. Isto tako, sve ono što su primijenile moderne europske države. Ja gledam u ta tri pravca, znači prestati se baviti normiranjem, jer ono što je najlakše političarima u Saboru, mijenjati zakone o športu, ali ne davati ono čega športaši žive, a to su prije svega uvjeti i novac.
Evo. Gospodine Lovrić, hvala lijepa na razgovoru, neka barem 40% ovoga usvoje, bit će vam puno dobro na nivou Hrvatske. Pa ja se nadam, a podloga za sve to zaista, mi nemamo u gradu Zagrebu mogućnost recimo porezno rasteretiti sponzore, nemamo mogućnost preusmjeriti sredstva od kladionica, možemo sugerirati, ali svi ostali sadržaje koje imamo u programu javnog potreba u športu, ja mislim da su primjenjivi na razini Hrvatske. Hvala lijepa. Molim lijepo.